Nakon Davora Zečevića Zeca u Zagrebu je sahranjen još jedan dečko s Knežije. Tvrtko Tomičić tvrdi pokopan je danas poslije podne na groblju Miroševec. Njega je, podsjetimo, rafalima iz Kalašnjikovog u klubu Diogeneš u noći sa četvrtka na petak ubio Miroslav Jeleć, konobar u kafiću Fantastiko, neslužbeno u vlasništvu Radovana Buvača Bebe. Točan motiv ubojstva uhićeni Jeleć zadržao je za sebe, no prema neslužbenim informacijama riječ je o klasičnom obračunu zbog dugova nastalih što zbog droge, što zbog pijanstva. Posljednjem ispraćaju, osim članova obitelji, nazočili su njegovi stari znanci. Ljes je pratio Đorđe Vuletić, a u pozadini šepajući koračao je Miroslav Vuković Olio. Svima njima zajedničko je samo jedno, da su nekoć sudjelovali u procesu takozvanoj zločinačkoj organizaciji. Iako poznat po tvrdoj naravi, pokojnog su Tomičića u suzama ispratile supruga s troje djece i djevojka. Ova posljednja, tajanstvena Ana, tvrdog dečka s Knežije ispratila je lentom sa sljedećim riječima: "Zadnje s Bogom mojoj jedinoj ljubavi, uvijek ćeš biti u mojem srcu. Tvoja djevojka, Ana."